Mario Sosnik, rođen 1971. godine, a 1991. se kao dobrovoljac uključuje u Domovinski rat i u sastavu legendarnih Kobri, 3. bojne brigade, sudjeluje na svim terenima na prvoj liniji bojišnice, gdje je kao posljedica ratnog djelovanja u istočnoj Slavoniji teško ranjen i ostaje u invalidskim kolicima kao 100% vojni invalid prve grupe. 1996. odlazi u vojnu invalidsku mirovinu s ratnim činom pukovnika. Nakon umirovljenja aktivno sudjeluje u civilnom društvu te kao član Hrvatskog časničkog zbora Brodsko-posavske županije i grada Slavonskog Broda te udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Slavonski Brod nastoji štititi interese hrvatskih branitelja. Aktivan je u športskim udrugama u obilježavanju svih značajnih datuma Domovinskog rata. Osnivač, predsjednik i aktivni igrač je Košarkaškog kluba Invalida Brod u Kolicima od 1996. do 2000. godine, kada je igrao i za reprezentaciju invalida u košarci. Predsjednik i igrač je tenis kluba Invalida Klasije od 2006. do 2010. godine, kada je nastupao za reprezentaciju invalida u tenisu Davis Cup Poljska, Turska i Južnoafrička Republika. Osnivač i predsjednik je tenis kluba Invalida Kobra Slavonski Brod od 2012. godine i osnivač i igrač stolnoteniskog kluba Invalida Hvidra Brod. Kako bi zahvalili za svekoliki doprinos u Domovinskom ratu, te dugogodišnji volonterski rad u mirnodopskom vremenu, kao i svesrdno zalaganje u športu invalidnih osoba, dodjeljuje se grb grada Slavonskog Broda.